Some forever, none for better. Some have gone and some remain. 10 godina izvođenja Beatles pjesama u Zadru, šteta da se to ne odradi barem 2 dana, ako ne i 3 možda. Obilježavamo 50. godišnjicu izdanja njihovog možda najboljeg albuma Abbey Road. Prva asocijacija na Beatles je dom, tata, gitara, glazba. Legendaran band koji ostaje zauvijek. Danas glazba ne bi bila ovakva da nije bilo Beatlesa. Od djetinjstvo i odrastanje. Oni su me najviše toga naučili. O glazbi